posljednji stanar Noine arke. Kako strašan svijet. Jeste li ikad vidjeli toliko smeća? Ništa osim ubojstava i smrti. Mi crvi, imamo dugu i šaroliku povijest iza nas, znate? I volio bi vam je ispričati danas. Moja leđa. Bojim se da više nisam tako mlad. Mislim da više nema nikoga da vam je ispriča, pa da krenemo iz početka. Ispričavam se, ovo je zbilja iscrpljujuć posao. Mislim da ću se prvo malo osvježiti. Žao mi je što vas ne mogu pozvati da mi se pridružite. To je najbolje, rijetko dobro sazrijelo. Od onog rastu dlake na prsima. Gdje smo ostali? Počet ćemo iz početka. Ovo je naše stablo predaka.
ovdje gore je sve kako je počelo, naravno, i sve su ovo moji preci crvi. Stotine i stotine njih. A ovo je grana crva Bilija. On je najstariji predak naše obitelji. Bilo je to prije par tisuća godina. Heroj naše povijesne priče zvao se Crv Vili. Živio je sa svojom obitelji u ovom prekrasnom cedrovom stablu. Baš se malo ispružio nakon ručka, kad ga odjednom jako neobični zvuk koji nikad prije nije čuo prenu sna. Ajde, Stoko, ajde, brže! Elis, dođi pogledaj sve ove čudne ljude. Da li si ikad prije vidjela da ljudi dolaze u ovo zabito mjesto? Elis, pa požuri se, dođi i pogledaj. Nemoj se toliko uzbuđivati, Vili Crviću, otići će dalje. Ajde sada uđi, pripremila sam ti omiljenu večeru. Drvena okruglica u cedrovom mlijeku. Sam miris mi tjera vodu na usta. I stavi podbradak, znaš da se uvijek unerediš. Da, pogotovo kad je tako ukusno. Da. Da, stavit ću i malo drvenog maslaca da zagustim. Ali ne previše, sjeti se da si na dijeti, moraš paziti na svoju liniju. Izgleda dobro. Što se... Ne znam. Pomozite! Ajmo, brže, miči se! Diži to gore, više, više, ajmo, još više! Ali što je ovo? Gospode moj, evo ovdje su posljednji nacrti. Da? Gledaj, Noa, prijatelju moj, ponestaj mi strpljenja. Preklinjao sam te 100 puta i 100 puta si bio upozoren. Nemaš više puno vremena. Još uvijek me nećeš slušati, ljenčariš, piješ i živiš ko bubreg u loju ne ispunjavajući svoje obaveze. Znam, dobro je s vremena na vrijeme popiti koju kapljicu, Noa. Pa znaš da i ja volim probati nešto iz tvog bogatog podruma kada imam vremena za opustiti se, ali takve stvari treba uzimati s mjerom. Imaš li koju bocu ovdje, Noa? Prilično je vruće ovdje dolje. Baš slučajno imam, šefe. Samo časak. Ovo je jedna od mojih najboljih koju sam sačuvao. Hvala. Na posao, Noa. Moje strpljenje je pri kraju. Za manje od mjesec dana kiše će početi padati, dignut će se plima i poplaviti cijelu zemlju. Imaš li listu bića koja ćeš spasiti? Da, naravno, šefe, ovdje su. Jesi li koga zaboravio? Ne, gospodine. Pogledaj ovdje. Pa Eofija Kaseilima Eus nedostaje. Pardon, što ste to rekli?
Mislio sam na domaću kućnu muhu. Valjda znaš što je to? Žao mi je, ali na kraju krajeva ja sam samo stolar, šefe. Nisam stručnjak za biljke, kukce i za svu tu smećologiju. Zoologiju. Ti ćeš biti spašen zajedno sa svojom obitelji, a od svake vrste moraš spasiti po jedan par. Zato i gradimo ovaj brod. Pa naravno, šefe, domaća muha. Imam te. Gdje si? Gdje si? Oj! Pobjegla mi je. Pobjegla. Moj prijatelju, moraš uvijek pokazivati strpljenje i razumijevanje prema svim bićima. Sve je to dio tvog posla, Noa. Dosta, idemo dalje. Dolje, polako! Viliceviću, što se to događa? Što ti se to zaglavilo na nosu? Što sada radi? Šta? Pričekaj ovdje. Tako, šefe, sad možemo dati ime brodu. Dobar posao, Noa. Dobar si, Noa. Hvala, šefe. Imenujem ovaj brod Nojno Marko. Promašio. Tako bi nebesa. Dobre boce je teško razbiti, šefe. Evo, pokušajte ponovno. Munje i gromovi. Pardonček. Ako ne uspijete iz prve, Treća sreća kažu. Po posljednji put imenujem ovaj sjajan brod Nojno Marko. Eto. znao sam da vi to možete. A vi glumite gljive? Pokrenite se. Donesi onu vreću tamo, sinko. Tko, ja? Misli na tebe. Ja? Što? Idemo. Polako, polako! Evo je, dobri moj oče. Ej! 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 Sjećaš li se što sam ti pričao, Gavrane stari? Idi i reci svim mojim stvorenjima što im je dužnost.
Slušajte me dobro, dečki. Vas troje letjet ćete na zapad, vi tamo letjet ćete na jug. Vi ćete na istok, a vi na sjever. A gdje ćemo mi? Zaveži kljuni, slušaj. Svako stvorenje koje sretnete morate poslati ovdje u paru. I to je zapovjed od šefa. Sretan put, Noa. Želim ti sreću. O, hvala, šefe. Požurite. O, Brzo, morate juriti na sjever gdje vas čeka veliki brod. Šef je naredio. Čula si? Hajde, idemo. Moramo li ići? Naravno, šefova zapovjed. Probudi se. Ti i tvoja žena morate ići na sjever gdje vas čeka brod. Na sjever, požurite. Šef je naredio. Ustaj, na sjeveru je brod, šefova zapovjed. Odmišljajte na sjever, tamo je veliki brod. Požurite! Kra! Požuri! Požuri na sjever, tamo gdje stoji brod, zapovjed od šefa. Mora se požuriti na jug. Brzo, otplivaj na jug do velikog broda. Kreni prema jugu. Zapovjed od šefa. Hajde, zašto stojite? Znate da morate ići prema jugu. Požurite! Brzo, brzo! Na zapad! Možete naći zlato na zapadu! Hej, ti u pidžami! Kreni na zapad! Naredio šef! Idi na zapad, zmijo. Zapad zove! Rekao šef! Kakav prekrasan život ovdje okruženi svim tim prekrasnim drvom, draga, kao da su nam se napokon snovi ostvarili. La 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 la. What ta ta ra ta ra. Cha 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 ra. Wop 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 piri piri. Šu ču ču šukuturu. Što izvodiš, Vili? La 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 la. Wop pa pa wop pa ti da. Čika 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 čika. Wi ram ba ba da ba wi wi ha ha wi ha ha ba da da. Što se to događa? Otkud sva ova čudna stvorenja dolaze?
O, Elis, dođi brzo, mislim da sam vidio djetlića kako je upravo proletio. Gdje je? Jesi li siguran? Da. Otišao. Pusti me! Ovdje ti je mjesto, djetliću. Gnjavažo jedna. Elis, gnjavator je zatvoren, riješili smo ga se. Možda nisam zoolog, ali toliko sam pametan da znam da negdje moramo udomiti sva ova stvorenja. Mislim da bismo ih trebali odijeliti po vrstama, smjestiti ih ispod palube i odijeliti ih havezima. O ne, jadne životinje, ne smijete ih odvajati. Dakle, što predlažeš? Kao majka mislim da je najbolje za sve koji su došli zajedno da i ostanu zajedno. Nemoj zaboraviti da su došli iz daleka do ovdje. Oni koji su došli sa sjevera moraju biti zajedno i oni koji su došli s juga trebaju biti zajedno. Tako mi šefa, u pravu si. Ja mislim da je to sjajna ideja. Na kraju krajeva životinje s juga znaju jedna drugu. Isto vrijedi i za one sa istoka i za ove sa zapada. To nije Tako je. Što polarni medvjed i lav imaju zajedničko? Ništa. Što pingvin može reći papagaju? Oni koji su iz jednog mjesta poznaju jedan drugoga i pravit će si društvo. Moramo učiniti da ova draga stvorenja budu uvijek sretna i voljena. Da, naravno. Ali osjećaj bi mogli otići malo predaleko. Zašto si se okamio na mene? Što ću ovdje dolje? Sam, ti uvedi grupu s juga na palubu broj 3. A ti, Ham, uvedi grupu sa sjevera na palubu... Zavet, tvoja grupa s istoka ide na palubu broj 2, a meni ostaje grupa sa zapada koju ću smjestiti na palubu broj 1, Požurite, završavajmo! Otkud si, brate? Kako to da si cijeli beli? Otkud sam ja? Dolazim sa sjevera gdje je prilično hladno, a ovdje je vruće. Obuci se odmah! Sramota! Makni se! Ne vuci me tako jako! Popni se! Moraš ući unutra! Samo pili, tako je! Ajde, moramo napraviti dovoljno veliko za slona! Nadam se da će biti dovoljno veliko za slona! Diži! Diži! Diži, hajde! Diži! Zatvori vrata! Što je to tamo? Pogledajte, to je zmaj. Beba!
Da li i to uzimamo na brod? Moramo, zar ne? Dobro, nećemo da izumre. Ali trebao bi biti par. Ali ima ih dvoje. Sa sobom je donijela jaje. Šeprtlja jedna. Ode jaje. Požar! Eto što dobivaš kad si ljubazan. Silazi ti glupi zmaju. Ne trebamo vatru na palubi Jarke. Hvala šefu što smo se riješili ove nakaze. Ovo je zadnji put da vidimo zmajeve. Alice, vidio sam tunele svudu okolo, velike i dugačke, stravično. Ozbiljno, Vili? Pa naravno, pa ne bi valjda lagao, a najstrašniji su otisci zuba po zidovima. Jako sam se uplašio. A tamo su i neke čudne piramide, rade buku. Užasnu buku. Ne sviđa mi se to. Ti tuneli su zbilja čudni. Moramo nešto poduzeti u vezi s time, Alice, inače nećemo moći spavati noću. Pitam se tko bi to mogao biti. Mogli li nas napasti bilo kada? Vili Crviću, nepotrebno brineš. Prestani s tom šašavom pričom, sve si samo umislio. Moram razmisliti. Koji si ti, Srećković, samo sjediš, pušiš i misliš, a ja imam 100 stvari za obaviti. Bolje da si nađeš neko suho mjesto za sjediti, tada bi ti možda i mozak proradio. Tebi su tuneli u glavi. Ako misliš da smo u nevoli, zašto ne poduzmeš nešto, Vili Crviću? Nemam trenutak mira. Tako lijepo sjaji. Krenimo! Cuckoo.
Bože, dragi Viliceviću, što je s tobom? Jesi li saznao još nešto u vezi tunela? Bilo je užasno. U tunelima? Ne, ali... Pa gdje si bio do sada? O, dragi, izgledaš tako iscrpljen. Jesi li našao neko suho mjesto da se preselimo? Jesi li, Vili, dragi? Jesi li izbušio novu kuću za nas? Bušio sam za svoj život, ženo. Nisam imao vremena bušiti novu kuću. Možda će te zanimati djetliće na slobodi. No, doživio si šok polako. Dođi, idemo u krevet, dušo. Samo se opusti, moj mali crvić, ja sam tu pored tebe, dragi. Idemo se maziti malo. Opet? Evo me, dođi, mami maleno moje. La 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 la. Djeca. Rado ima puno katova. Popet ću se na prvi kat. Čovječe, kako je dosadno. Suluda ideja. Da, zatvoriti nas na ovaj truli brod. Što? Ovo je istovar. Baš bih htio istovariti smeće. Hej, narode, ajde da oživimo ovo mrtvo mjesto. Muzike, maestro. Protrešćemo sve daske s ovog broda. Zapjevajmo zajedno, neka krene pjesma, dečki. 1, 2, 3 i... Ti ne bi pjevala, ha? Ja sam tvoja čokolada, ti si moja čokolada. Hej, prijatelji na palubi broj 2, hajde da zapevamo jednu našu ličku, da pokažemo onim bukvama gore što je prava pjesma. Pjevaj mi, pjevaj, pjevaj, sokole, šaj sokole, šaj sokole. Ej, vi dolje, što ne znate pjevat nijednu drugu pjesmu, to vaše cinukanje ide mi na živce. Daju šutiti, veliki medonjo. Ne znaš ti što je dobra glazba, nekad je čuješ, ne znaš. Ajte negdje drugdje i naučite nešto normalno pjevati.
Što ti radiš ovdje? Kako si izašao iz svoje krletke, hej? Što se to događa tamo dolje? Zvuči ko luda kuća. Bolje da pitamo tatu što da učinimo. Zdravo, susjede. Dolaziš li iz iste zemlje kao ja? Ne, bolan, ja ne dolazim iz Indije. Ja dolazim iz Bosne. Što je na jelovniku tamo kod vas? Ovo je stvarno previše. Smokvama hraniti tigra. Ovi gore trebali bi malo paziti kako se hrani jedan tigar. Jednom kad ogladnim pokazat ću im da nisam vegetarijanac. Za jelo mi bacaju samo ribu, a meni je to odvratno. Ja baš i ne dijelim tvoje mišljenje što se tiče ribe. Ne voli je svako, ali riba je jako dobra za tebe. Pitam se što jedu oni dolje na Palovi 2, ne bi me iznenadilo da nas žele izgladnjeti. Nešto bi trebalo poduzeti, ovo je nepodnošljivo. Vjerujem da oni ne čine dobro. Što smjeraju, pitam se. Sumnjam na najgore. Ta rulja odozgo želi nas otrovati. I meni je nešto čudno u želucu. Slušajte dobro, djeco. Organizirat ćemo igru traženja. Ovdje postoji jako puno tunela koje mi nismo probušili. Moramo otkriti tko je napravio te misteriozne prolaze koje sam vidio. Krenite, klinci, i sve temeljito pretražite. No, Alice, a što ti čekaš? I mi ćemo se pridružiti istraživanju. Ne valjda i ja? Da, i ti, draga ženice. Bolje da odmah krenemo. Što? Idemo. Hajdemo. Hvala, Vili. O moj Bože, Alice, znaš li tko su ovi? To su termiti. Čak su gori od djetlića. Termiti. Vili. Ej, slušajte. Prijatelji, čujem zvukove u ovom drvu. Tu se nešto čudno događa. Nešto sumnjivo.
Od sad moramo biti vrlo oprezni. Stalno držite oči i uši otvorene. Moramo otkriti otkud ta buka. Tu se nešto čudno događa. To su organizirali ovi gore s palube broj 1. Čujete li kako nešto pucketa u drvu? Biće dobro da se spremimo za iznenađenje. Kakvo iznenađenje? To se i ja pitam. Zbilja ne znam što se to zbiva sa ovim daskama. Kladim se da to ima veze sa ovima ispod nas na palubi 2. Hej, vi dolje, uvucite se u daske i provjerite to pucketanje. Nećeš nam ti zapovijedati, Medo? Mi slušamo samo zapovjedi našeg vođe. Jesi dobro? Prijatelji, ovo je zaista okrutno. Izgubili smo našeg najmilijeg i najboljeg pjevača. Moramo se osvetiti. Ne možemo tolerirati ovakvo ponašanje, već moramo utjerati pravdu od onih gore. Što se to dolje događa? Nikad nisam čuo veliku buku. Moram reći ocu. Hej, oče! Dolje je kao u zoološkom vrtu. Ali to i jest zoološki vrt, sinko. Zato moraš očekivati malo buke. Ali užasno je, doći će do pobune, siguran sam. Da. Iz greda ispadaju čavli. Na palubi broj 2 nosorog je propao ravno kroz pod. Na palubu broj 3. I voda nam prodire u brod. Dolje se događa nešto strašno. Nismo valjda sa sobom poveli duhove, ha? Tako, tu smo. Znači, voda. Crvi napadaju, u nevolji smo. Hej, momci, imamo crve u brodu. Mi ih nismo pozvali. Kako li ste samo došli ovdje? Pogledajte samo ovo. Aha. Imam ideju. Imamo djetlića. Crvi su poslastica za njega. Ali jedan djetlić nije dovoljan za sve njih. Pokvarit će si probavu. Na brodu je maso crva. Zašto je sam? Gdje mu je djevojka? Sigurno smo ih uzeli dvoje na brod. Takve su zapovjedi. Sada trebamo puno djetlića. Što više, to bolje. Ne možeš staviti u kave zajedno šumskog djetlića i rajsku pticu. Zar ne vidiš razliku? A evo ti djevojke. Nadam se da ćete se vas dvoje slagati. To nam je vrlo važno. Na vama je da nam stvorite puno malih djetlića. I to ne samo iz zabave. Vi morate spasiti Arku. Slušajte me sad i to vrlo pažljivo. Sinovi i kćeri moje i unuci i unuke. Svi smo u opasnosti. Na brodu su 2 djetlića. No ne moramo se zabrinjavati. Te glupe ptice i nisu tolika opasnost. Prava opasnost dolazi od nečeg mnogo, mnogo goreg. Dolje u krmi uselili su se termiti i izgradili piramide i izdubili svojim tunelima cijelu Arku. Vidjeli smo njihove opasne hodnike svuda naokolo. Svakog sata ima ih sve više. Moramo nešto smisliti, inače će naša čast biti okaljena ako Arka potone sa svim životinjama na njoj, a to uključuje i nas. Možda nam životinje na palubi mogu pomoći. Kako bi bilo da pitamo mravojeda? Oni vole jesti termite, zar ne? O, to je odlična ideja. Archibalde i Berti, vas dva ćete se probiti do njega. Odmah sad.
Zamisli samo, slušati jednu te istu priču 25 godina. Počinjem ići na živce, vjeruj mi. Znam. Hej, vi tamo gore! Halo, da me čujete? Halo, sloniću! U opasnosti smo, termiti su na brodu. Da ne povjeruješ, Berti, uopće ne reagira. Ima tako velike uši, a ništa ne čuje. Brzo, sakri se! Šta je ovo bilo? Mrav je ispustio nekakav plin. Termit slijedi taj miris. Kažem ti, tip je to progutao kao ja mlijeko. Znam, teško je to povjerovati, ali neki tipovi su budale, vjeruju u svašta. Bog, prijatelju, tražimo mravojeda. Znate li gdje je? Veliš mravojeda, dečko, a što ga trebate? Paluba 1, prva lijevo. Ili treća kavez nadesno, negdje tamo. Puno hvala, gospođo. Vidimo se. Ali ovo su crvi, a? Crvi? Zašto nisu pod ključem? Možda su slijepi putnici. Crvi na slobodi! Ne dajte im da zbrišu. O, crvi u daskama. Tu nešto ne valja. To su organizirali ovi gore s palube broj 1. Hej, prijatelji, oni nas žele sabotirati. Čujete li? Jesi li vidio ovo, Berti? Evo ih dolaze opet. Nose nekakvo ogromno svjetleće jaje sa sobom. Hajde, požuri, stravično je. Moramo naći mravojeda. Brzo, krenimo. Hej, što to radite? Kako to da slobodno šećete? Ja sam Pasanac, dolazim sa zapada, a tko ste vi? Ja sam Archibald, ovo je Bert, moj brat. Mi smo crvi, prijatelju. Što kažete? Vi ste crvi. Pazite, svuda vas slaže. Vele da ste u kompi s onima tamo s druge palube. A u kompi s kim? Ali mi smo svima prijatelji. To je u redu, nemojte se toliko uzbuđivati. Nije se ne osjećam udobno ovdje dolje. Vidite, ja sam više nekako naginjem duhovnosti, a ovdje je tako površno. Onda, što vi tražite ovdje? Tražimo mravojeda, gospodine. Tražite mravojeda, jeli? A zašto ga trebate, ako smijem pitati? On je blesava i smiješna budala. Ako vas vidi, budite sigurni da će vas pojesti. Ali nismo mi ti koji uništavaju Arku. Ne, nikako. To su termiti. Hoćete li nam pomoći? Naravno, ali ja sam ovdje zatvoren. Kako mislite da izlazim van? Mi vam možemo pomoći. Proširit ćemo vam rupu. To nije problem za nas, crve. Svakako, ali sami ne možete srediti sve termite na brodu. Svatko nam treba pomoći. Pa, ako stvarno ima previše termita za mene, podijelit ću ih, naravno. Jeste li čuli, ljenčine? Čeka nas posao. U drvu su termiti, moje omiljeno jelo. Baš me briga za tvoje omiljeno jelo. Termiti! Termiti? A šta ti je to? Termiti, o kakva zeka! Termiti, rata, ništa ne razumijete. Uskoro će pojesti cijelu Arku. Onda ćete se smijati pod vodom. Svi smo mi na istom brodu. Moramo biti svi zajedno. Tako je tata rekao. Kad to crvi daju savjete, oni su ti koji buše rupe svuda oko nas. Pričaju gluposti. Samo žele skrenuti pažnju sa sebe. Lažu nas, zar ne vidite? Termiti, moš mislit. Tko bi bio toliko glup da dozvoli termitima da se ukrcaju na Arku? Nevjerojatno kako su se sad odjednom pojavili na brodu. Onaj stari orao ih baš nikad nije spominjao. A budite uvjereni, on sve zna. Kažem vam da su
Sve to gluposti. Nema tu termita. Pričaju gluposti. Samo da odrate pažnju. Čuješ, djetliću, gdje si? Požuri, pogledaj, tvoja omiljena večera, gledaj, dole. Ne, nema mi smisla govoriti. Oni nam jednostavno ne vjeruju. Oni su glupi. Morat ćemo se sami obračunati s termitima. Polako sa djecom. Nećemo dopustiti da ti mravi budu pametniji. Već ćemo mi odnekud pronaći pravo rješenje, siguran sam. Da razmislim. Imam ideju. Sjećate se kad sam vam pričao o njihovom kontrolnom okupljalištu, njihovom osloncu, iza na krmi, pored prve palube? Aha! Svi ćemo se probiti bušenjem do gore. Kad se svi okupimo, reći ću vam cijeli plan. Znam kako ćemo spasiti arku od termita. Krećite se u što manje buke. I jup! Alice! O Bože, slušajte djeco, dogodila nam se užasna stvar. Termiti su uhvatili vašu majku i drže kao taoca. Što će učiniti s njom? Pa još uvijek ne znam. Jednostavno ne znam što da učinim. Moramo je osloboditi od tih krvopija. Kako ćemo ih pobijediti? Moramo nastaviti dalje bez obzira na sve. Što da radimo s vašom majkom? Mravi, tata! Mravi? Ali kako mravi? Bez brige, imamo ideju, nešto smo vidjeli. Pođite s nama, pokazat ću ti tata, ali prvo moramo naći mrave. Krenimo onda, nemamo vremena za gubljenje. Morate nastaviti bušiti tunele prema krmi i naš stroje moramo spasiti majku. Dobro, tata! Evo ih. Ne znam zašto ste me doveli ovdje, užasno smrdi. Što se događa? Pa zar ne vidiš kako su čudni? Pa oni nemaju pojma gdje se nalaze. Arčibalde, idemo! Barem ti znaš što mi je na pameti. Dobro. Još uvijek ne razumijem. Idemo odavde. Smrdite kao da ste tjednima jeli trulo drvo. Pogledaj što se dešava kada nanjuše mrave. Odlaze, tata. Prate miris. Sad možemo spasiti mamu. Dobro. Alice. Alice. Alice, jesi li dobro? Alice, spašena si sad. Hvala ti. Vidiš, ovi termiti slijede naše dečke koji buše tunel. I naši najmlađi postupaju po planu. Moramo pobjeći odavde. Idemo, ovdje postaje opasno.
Ništa, oče. Još uvijek ništa. Ni traga jajima. Čak ne jedu ni sjemenke što sam im dao. Pusti djetliće van, neka si sami nađu hranu. Trebao sam se toga i prije sjetiti, baš sam glup. Idite, tražite crve! Napokon! Dobit ću morsku bolest. Oni iz gornje palube nam se sad sigurno negdje smiju, ali onaj tko se zadnji smije, najslađe se smije. Sigurno trče po arci gore dolje i namjerno ljuljaju brod. Zbilja volim plesati, ali ovo je otišlo predaleko. Za ovo je kriva druga paluba, kladim se da su oni organizirali ovu ljuljaonu. Šefe, što sam učinio da zaslužujem ovo? Napravio sam sve što si tražio, a ti si od mene napravio omlet. Voda! Brzo! Zatvorite rupu! Jako ukusno, poničemo to sa sobom. Med, ne mogu vjerovati. Eto ga tamo na vrijeme. Ovako, zemljače, ne bi baš trebali pojesti sav taj med. Imam puno pametniju ideju. Pogledaj, pokazat ću. Vidiš, zaustavili smo vodu. Možemo začepiti sve rupe na brodu. Dobra ideja. Pjevaj mi, pjevaj, pjevaj su. Ne, prijatelju, pjevaš prenisko, ali s vremenom bih se navikao. Hvala na komplimentu. Ali pjesme koje ti stalno pjevaš zvuče mi malo čudno za moje uši. No svejedno su interesantne. Jeli? Ej, narode, mogli bismo zapjevati jednu pjesmu da se razveselimo malo. Hej, vas dvoje, dođite ovamo. Vjerujem da ste dobri istrebljivači crva. Vrijeme je da se pokažete. Imamo mali problem. Našli smo nekoliko slijepih putnika ukrcanih na arku. Vaše dobre prijatelje crve. Da, pa što? Budući da se jako brzo razmnožavaju i buše rupe svuda uokolo, svi smo u opasnosti. Da, baš nas briga! Oni buše arku i ako tako nastave, potonut ćemo budala. Ne stiš, izdrobit ćeš nas! Mi ćemo pokušati začepiti rupe na arci, a vi ćete provjeriti da li se rodilo još beba crva ili nećete, a ja ću imati sigurnu večeru, pitu od djetlića. Jesmo li se razumjeli?
Ajde, dobro, smiri se, stari, nemaš se potrebe derati. Ajme, čo to činiš? Jesi poludija? Ajme, zabadalo jedno. O, ljudi, probuši čarku, tonemo. No, smirite se, gospodine Orao. Oni uništavaju crve, a crvi su neprijatelji. Vidjet ćete tko je u pravu kada tamo pogledate. Nitko me neće poslušati sve dok ne bude prekasno, a tada ćemo potonuti. Za tako velike momke mekani ste ka puta. Neprijatelje se mora uhvatiti za gušu i uništiti. Ma što ti to trabunjaš? Muči, poslušaj me. Ti detlići će i dalje raditi štetu. Te beštije treba pod hitno uništiti. Ako ih ne uništimo, oni će uništiti nas. Jasno? A vidi ona dva medvjeda tamo i oni su mi jako sumnjivi. Jeste li primijetili kako su stalno zajedno? Šapuću! Pa zar vam to nije čudno? Ja mislim da nešto mučkaju. A protiv koga? Protiv vas i vaših zemljaka, siguran sam. Zar ne vidite da su i oni opasnost? Di ćete? Ma pušaj me, ajme, pušaj! Prijatelju, sada ćeš imati vremena da razmisliš o svemu dok sjediš ovdje. Još jedna riječ protiv nas i protiv našeg posla i ostaćeš zauvijek trunuti u ovoj rupi. Dečki buše sve u 16. Hej, debeli, tu sam! Ne tamo, ovdje dolje. Gdje si? Ovdje, zar me ne vidiš? Pa nisam valjda tako mali. Tu sam. O, tu si, gospod pčelac. A što želiš? Radimo med najbrže što možemo, crnčimo ko pčele, a on tamo samo ljenčari. No da, i mene to smeta. Znam kako ćemo ga pokrenuti. Ti, lijančino jedna, ti bi se želio utopiti. Ne primamo zapovjedi od takvih šljakera kao što si ti. Posao, o tome si pričao. Naša klasa nije nikad u životu radila. Mi smo aristokratska obitelj. Po tradiciji mi smo simboli. Mi ne radimo. Tvoja glava to razumije ti. Vidjet ćemo. Pogledaj tamo, oče, one čudne hrpe su sve veće i veće. Zašto nitko nije počistio taj odvratni nered? Pazi, oče, makni se, krma će se odlomiti. Ostali smo bez krme. Uspjeli smo, bravo! Dečki, sad smo nagrabusili. Ali jeste li vidjeli? To nisu bili nikakvi crvi, to su bili termiti. Pa evo, imali smo sreće. Da, više nisu na brodu. Ali Arka će potonuti. Hej, vi tapkala, zar vi ne bi trebali biti vrhunski plivači? Idite van i pogledajte možemo li bilo što učiniti da nekako popravimo Arku prije nego potonemo skupa s njom, inače smo svi gotovi.
Baš smo vidjeli smo planinu, veliku planinu, jako je ogromna i ravno ispred Arke. Ravno ispred Arke? Pa to je vrlo opasno. Ne, ovo je blagoslov. Ja mislim da bi nekako trebalo tamo pogurati Arku. Ali tko bi to mogao učiniti? Mi ne možemo pogurati Arku, mi smo premali. Ja znam, ima jedan kojega bih mogao pitati, pametan momak. Na kraju, uvijek mogu pokušati. Mislim čak da mi je daljnji rođak, bar mislim. Nemoj samo sjediti tamo debevi, požuri i pitaj ga, nemamo vremena. Razumio! Reci mu da brzo tonemo. Mr. Kid, gdje ste? Mr. Kid, dođite! Karlo Morš zove brata Kita! Karlo Morš zove Kita! Izvrsno, troje vas je! Drago mi je da ste došli. Hvala vam, momci. Arka je u pitanju. Arka je u velikoj opasnosti. Kad biste bili toliko ljubazni da je malo pogurate i to na onu planinu tamo, tada bi sva stvorenja bila spašena. Hvala. Pokrenite sad svoje strojeve. Oho! Što se pak sad zbiva? Hej, oče! Oče, nasukali smo se! Znaš li što to znači? Spašeni smo. Pogledajte, golub! Nosi zeleni list! Poplava je prestala! Putovanje je gotovo! Imamo čvrsto tlo pod nogama! Vrijeme je da svi napustimo Arku! Hajde vas dvoje, vrijeme je da odletite i da si nađete dom. Više vas ništa ne drži ovdje. Hej vas dvoje, zaboravili ste nešto. Evo, oče. Hvala, sine. Da popijemo u ime našeg spasa, naša prva zdravica našem velikom šefu. Uzdravlje, šefe! Aho, fino. Aha. Ops.
Vili Crviću, da nisi malo popio. Prekini s glupostima, što ti je? A izgledaš kao da te neko pregazio. Baš si se nacvrckao. Daj. Tata je pijan. Život je nakon toga bio lijep. Nismo imali više neprijatelja, bilo je puno drva za sve nas i nitko nikada nije bio gladan. Naravno, vremenom Arka se smanjila na ove mjere i to je čini zgodnim domom za mene danas. Sada i vi znate tajnu zašto nitko nikada nije pronašao Arku. Čak ni neki njezin dio. Stotinama godina ljudi su je tražili, ali sve uzalud. Što više vrijeme prolazi, ona je sve manja. Možda je jednog dana i nađu ovaj mali komadić gdje ja živim u obilju. Baš sam pospan. Hvala vam što ste poslušali moju priču. Bilo je lijepo, ispričajte priču i drugima ako želite.